Terapija. Takvu terapiju provodili su, odnosno učili su o njoj u suradnji Narodnog sveučilišta Dubrava i Centra za umjetničke odgoje Samara prošlog vikenda i to zahvaljujući gošći koja nam je stigla iz Litve. Da, i sve to u današnjoj rubrici Alternativa. Terapijsku metodu crtanja fraktala osmislila je Ruskinja Tatjana Polujahtova, klinička i obiteljska psihologinja. Od 1991. godine provela je mnogobrojna istraživanja i studije kako bi ispitala mogućnosti djelovanja art terapije crtanjem fraktala. Na radionici u Narodnom sveučilištu Dubrava djeci i roditeljima tu je metodu prenosila gošća iz Litve. Pojam fraktala dolazi iz fizike, a uveo ga je fizičar Mandelbrot. Fraktali su geometrijski objekti koji u malom imaju istu strukturu kao cjelina. Najsitniji detalj crteža podsjeća na cijelu sliku. Fraktale možemo pronaći u prirodi. Primjerice, u strukturi lista krije se struktura stabla i možemo prepoznati o kojem je drvetu riječ. Na crtežu fraktali simboliziraju naše psihološko stanje i promjene. Crtanje fraktala pokazalo se učinkovito kod oslobađanja od stresa u pedagoškom radu i oporavljanju od bolesti. Ono što privlači i djecu i odrasle takvom crtanju je to što se najvećim dijelom stvara zatvorenih očiju, bez utjecaja uma na rezultat i konačnu sliku. Postoji zapravo nekoliko vrsta fraktala, mogli bi tako reći. Jedan zanimljiv način je zapravo taj korekcijski fraktal, gdje po određenom postupku na određeni način crtamo te korekcijske fraktale, crta se 21 fraktal i kroz tih 21 fraktal radimo korekciju tog svog unutarnjeg stanja, bez da uopće znamo šta nam je i bez da znamo šta, na čemu radimo. Fraktali se crtaju u jednom potezu, nema brisanja i ponavljanja. Najčešće se neko određeno vrijeme povlače potezi bez gledanja, a zatim se nasumično odabranim bojama crtež popunjava. Crtanje fraktala pokazalo se osobito učinkovito u radu s djecom u pubertetu. Autorica ove metode, Ruskinja Tatjana, proučavala je utjecaj metode u radu s djecom u bolnici, koja su stradala u požaru. Pokazalo se da su se djeca koja nisu crtala sporije oporavljala od djece koja su crtala fraktale. U programu međunarodne razmjene Narodnog sveučilišta Dubrava skupina polaznika je putovala u Litvu i ondje naučila crtati fraktale. Bilo je prekrasno i vrlo stimulirajuće. Naime, poslije toga smo kupili si blokove i bojice i tako i nastavili smo se baviti time. Podržavanje ove radionice u Narodnom sveučilištu Dubrava u stvari je rezultat naše međunarodne suradnje, odnosno upravo završenog jednog Grundvik obrazovnog partnerstva, koji je u stvari projekt financiran iz fondova Europske unije. Naime, od 2010. do 2012. godine u sklopu projekta pod nazivom Art Express Pressing Stress smo u stvari zajedno sa kolegama iz Europe razmjenjivali različite metode kreativnog izražavanja koje smanjuju stres kod odraslih osoba koje su suočene sa nezaposlenošću. Osim za čaroliju osobnog razvoja, crtanje fraktala može biti koristan i lijep način povezivanja djece i roditelja, te kao metoda poticanja kreativnijeg pristupa rješenju životnih izazova. Budite se s osmijehom od 7 na 1.